rangu sa prosječnom ocenom 9,73 je potporučnik Fejsov Nikola. Drugi u rangu sa prosječnom ocenom 9,51 je potporučnik Dubin Ivan. Treći u rangu sa prosječnom ocenom 9,35 je potporučnik Ranđelović Miloš. Nagrađeni potporučnici, napred! Molim predsjednika Republike Srbije da uruči sablje najboljim potporučnicima. Odporučnik Fejsu Nikola, napred. Potporučnik Ranđelović Miloš, napred.